Dobrodošli u Dublin, glavni grad Irske, mjesto u kojem barem svatko od nas ima jednog prijatelja ili barem jednog rođaka, pa ovo su besplatne ili jeftine stvari koje možete raditi u ovdje. Da je ovako izgledao moj fakultet, vjerojatno bih puno više volio učiti. Ovo je njihov Trinity College koji stvarno izgleda predivno, arhitektura ovdje je genijalna i naravno besplatan je za ući i prošetati posvuda. Možete zapravo bukirati neke ture koje se naplaćuju i ulazak u neke galerije se naplaćuje. Ali više manje proći okolo, vidjeti njihove knjižnice, to je besplatno. Dublin ima jako puno sličnosti sa Londonom, odnosno generalno cijelim UK-om, ali ova njihova glazbena scena, odnosno ulična glazbena scena koja ima toliko talentiranih glazbenika je nešto wow, što kad prolazite recimo ovom tu Grafton Street morate vidjeti i sigurno će vas očarati. Ako volite tržnice i tražite neke mjesta gdje možete kupiti jeftine suvenire ili neke stvari koje volite skupljati, onda ova ulica George Street Arcade je pravo mjesto za to. Osim što ima jako puno štandova sa svime i svačime, od suvenira do odjeće, CD-a, ploče i svega drugoga. Čak se može naći jeftini street food, fish and chips je ovdje oko 8 eura, odnosno hamburgeri su za 5, što je za Dublin jeftino. Za ono klasično razgledavanje grada po Dublinu, naravno da vam je većina muzeja besplatna, isto kao i neke umjetničke galerije. Također možete posjetiti njihov poznati zatvor koji je nekad prije bio pun ljudi, a danas samo služi kao muzej. Trebate rezervirati karte par dana unaprijed jer je obično popunjen. Košta malo više eura, ali ako imate želju ga posjetiti, to je super stvar za vidjeti kako je nekad zatvor u Irskoj izgledao. I naravno tu je Guinnessova tvornica piva koja je nešto malo skuplja, ali ako volite pivo kao ja i želite naučiti kako ga pravilno točiti i probati kakvog je okusa odmah nakon što je izašao iz tvornice piva, na tamo sigurno morate ići. Mislim da vam ne moram ni govoriti da kad ste u Dublinu da morate doći u Temple Street, mjesto gdje se nalaze svi najveći pubovi i zapravo gdje je centar svog noćnog života ovdje. Za naše hrvatske pojmove pinta piva je možda malo skupa, košta između 4 i 5 eura, ali super stvar što je ulazak u sve pubove besplatan, pa onda možete zapravo ući popiti jedno pivo ili ne popiti niti jedno. Većina pubova ovdje ima živu glazbu tijekom cijelog dana i cijele večeri, pa možete vidjeti super glazbenike, amatere, vidjeti kako oni stvaraju muziku. Naravno, ako ste više dana u Dublinu, onda nećete imati baš puno toga gledati sad baš po samome gradu. A pogotovo ako želite vidjeti prirodne ljepote Irske, morate malo otići izvan grada, pa zapravo bilo koje ribarsko selo da odaberete negdje u blizini, kao što je Skerries ili kao što je Howth, nećete sigurno pogriješiti. Uzmete njihov vlak ili uzmete autobus, odete do tamo, cijena nije puno, povratna karta negdje oko 6,5 eura. Možete vidjeti predivne poglede njihovih pašnjaka, životinja, starih ribarskih gradova ili uživati u pogledu sa visokih klifova. I nemojte zaboraviti probati fish and chips, jer ako to niste probali, niste ništa od irske hrane ni jeli. Nakon Dublina sletili smo u Nizozemsku, trebali smo ići u Amsterdam, naći se s friendom jedno malo još uživati ovog vikenda prije odlaska u Španjolsku. Onda smo skužili da je zapravo Amsterdam jako skup za smještaj, pogotovo preko vikenda. Preko tjedna je kao normalna cijena, ali vikendom je užasno skup. I onda smo tako slučajno otišli u Utrecht, jedan gradić koji je udaljen 30 minuta od Amsterdama, izgleda kao mini Amsterdam. Predivan, pun kanala, pun ulica i svega. Što najbolje jeftin, našli smo smještaj za 25 eura noćenje koje je uključivalo i hranu tijekom cijelog dana. Znači u hostelu smo si mogli skuhati sve što su oni tamo imali, od tjestenine, povrća, pljeskavica, apsolutno svega, tako da je to bio pun pogodak. I nakon toga smo stigli u Amsterdam, grad koji znate po čemu je poznat, po predivnoj arhitekturi, lijepim ulicama, vožnja bicikla, muzejima, svašta nešto, pa od svih tih stvari. Ono besplatno jeftino što je super je muzej sira. Isprobavamo. Come on.
Znači, ako nam ovo sad upale, ovo bi mogla biti najjednostavnija zarada u životu. Pronašao je Andrej, pored kontejnera, uz neki glomazni otpad, vrećicu punu CD-a. Od Ruby Williamsa do Lily Ellen i Nelly Furtado i... Svašta, baš ima svašta. Prodao sam CD i dobio 15 eura. Tomasin se mislio rugat. Da. Bome? I samo još jedna stvar prije nego odemo iz Amsterdama, možete otići vidjeti one njihove poznate vjetrenjače, ona se nalazi u jednom gradu malo sjevernije od Amsterdama, tamo sam bio prošli put kad sam bio tu i umjesto da platite 55 eura vođenu turu autobusom, možete uzeti vlak za 6 eura povratnu kartu i napraviti još malo kruga. Evo, to je to, vidimo se u Briselu. Filipe, kako ti je bilo u Amsterdamu? Ludo i nezaboravno. Što ti je bilo najdraže? Arhitektura. Koji ti je bio najbolji muzej koji si vidio? Piva. Jako lijepo, bravo. I ideš doma? Da. Si tužan? Da. E sad to ugasim. U Briselu, odnosno u Belgiji, u gradu u kojem govore tri službena jezika, pa još dodaju i engleski, tako da se mogu i turisti snaći. Ovdje smo, nažalost, samo jedan dan, tako da vam nema apsolutno ništa reći što možete raditi, osim pogledati ovaj predivan ovdje glavni trg. I još ćemo prije aviona uloviti nešto malo vremena, posjetiti Atomium i park pun zečeva. I ako volite slatko, morate prodati wafle, to je njihov nacionalni desert. Inače, ovom ovdje parku, odmah pored Atomiuma, koji je iza, ima jako puno zečeva i drugih životinja, vjerojatno u proljeće i ljeto, a ne kao u jesen kad smo mi sad došli, pa nismo vidjeli apsolutno ništa. Ali ako ste jedan dan u Briselu, sigurno morate vidjeti njihov veliki znak iz razdoblja kad su imali velike sajmove između gradova i razmjenjivali svoje izume koje su smislili i naravno Europski parlament.